Poslije dugo vremena vidio sam pjesnika koji u stihovima često spominje zečeve, djevojčice i rock'n'roll. Tramvaj iz Dubrave je upravo skrenuo u Jurišićevu kada sam spazio kako zastaje pored jedne prosjakinje s dječakom u naručju. Vadi novčanicu iz džepa, daje malome i odlazi. Hop, hop. Danas je triput nestalo struje. Edo poslije večere skupljao sam mrvice sa stola. Prije nego sam ih ubacio u vreću za smeće, jedna naglo poskoči i upita: vjeraš li u Boga? علمت نفس ما